General pukovnik Ivan Mišković, sudjelovali ste ovdje na otvorenom stolu o važnosti žena u pokretu otpora. Razgovarali smo o ženama danas. Molimo vas, ponovite što ste kazali, vaše mišljenje. Jesu li žene bile hrabre, vrijedne, odlučne nekada kada je trebalo odlučivati o životima i smrtima? Koja je važnost žena bila u narodnooslobodilačkoj borbi? Bez žena u narodnooslobodilačkoj borbi ne bi bilo oslobodilačke borbe. To je prvo. Pitanje hrabrosti. Teško je to lučiti. Mislim da su žene vizavi svog položaja i pozicije kao stuba obitelji bile još hrabrije, jer su trebale da podnesu, da se odreknu nečega što se muškarcima lakše odreći, a to je ugroziti obitelj. Mi smo znali ako ga ugrozimo, mi žena će biti tu. Prema tome, kratko, doprinos žena u pokretu otpora je nezamjenjiv, podcijenjen, nedovoljno osvjetljen i zaslužuje da se na tu temu neprekidno vraćamo, jer konačno život kako teče rađa nove probleme u kojemu ponovo dolazimo do pitanja ko je hrabri. Hrabar je onaj koji je svjestan da se samo kroz borbu može ostvariti sloboda. I još jedno pitanje, i tu ste kazali, puno puta ste se bojali i strah je zdrav. Onaj ko se ne boji ili je lud ili nema što izgubiti, je li tako? Jeste, tačno. Doviđenje. Što se straha tiče, strah, dio, svaki čovjek je samo čovjek. Ima situacija kad se plaši i uplaši. Bilo da je reč o zdravlju, bilo da je reč o nekom iz obitelji, bilo da je reč o svom sopstvenom životu. Prema tome, strah je dio kao i entuzijazam, kao i dio života čovjeka. Ja sam rekao za sebe samo, kad su me pitali, a sad ponavljam tu istu priču. Čega sam se bojio i da li sam se bojio? Bojio sam se koje čega i u ratu. Recimo, bojio sam se kad sam prvi puta bacio bombu, a nisam bio vojnik. Kad sam me prvi put bacio, drhto sam. Kad sam me drugi put bacio, manje sam. Kad sam me treći put bacio, bila je rutina. Prema tome, ali najviše sam se bojio sebe samog, da ostanem čovjek uspravan onakav kakav sam zamislio da bi trebao čovjek kao čovjek biti, neovisno o uvjetima u kojima živi i okolnostima koje ga okružuju.